A šta kažeš na religioznost i duhovnost, koliko je to bitno? Jako važno. Pa i onaj ateista koji kaže da je ateista je vjernik. Ili je scijentista, jel nešto? Da. Vjerovat. Vjeri u znanost. U nešto će vjerovat. Ne, meni je jako duhovnost važna, religioznost također. Ja sam ipak imam, hvala te. Bakin sam unuk, ona me vodila i na mise i utjecala na mene, učila sa mnom za vjeronauk. Zbog nje sam i ovako i ostao pristojan. Bogu hvala. Na vijeke. Nemam potrebu to isticati. To je moje, to ja ostavljam u svoja četiri zida. Sve to nešto deklarativno što se ističe, ja se toga bojim jer može biti pseudo. Jer nema ono što se ne ističe, nema potrebu se isticati. Ljubav se ne hvasta, vjera se ne hvasta. To je moje. Inače, sad citiramo k najdražih pisa, jednog najdražih apostola Pavla. Njega jako volim čitati. Pa, svako ko sebe naziva intelektualcem bi trebao pročitati Bibliju više puta. Ne, pogotovo Novi Zavjet. Pogotovo taj odlomak. Ali i stari malo je nezanimljiviji, ali brutalan je. Ja više volim stari. Da, nije. Jer stari navješćuje novi, a novi otkriva stari. Znači Isus je ispunio preko 300 proroštva u Starom Zavjetu. Isus je sam svojim životom ispunjavao sve starozavjetne odredbe, sve starozavjetne zakone. Isus koji je utjelovljeni Bog i čovjek.